Još jednom dobar dan svima, zahvaljujem se na dolasku u povodu izjave vezano za aktualnu situaciju u državi, ali aktualni sat. Sada već negdje na polovici aktualnog sata sa sigurnošću mogu konstatirati da s obzirom na teške probleme koje imamo u Republici Hrvatskoj, a tiču se naravno prvo poražavajućih rezultata i činjenice da su nam ljudi koji žive u potresno stradalim područjima još uvijek u kontejnerima, ali jednako tako i ove goropadne nekad viđene inflacije i inflatornih pritisaka, rasta cijena, pada životnog standarda građana Republike Hrvatske. Nažalost, sve što mogu vidjeti, zaključiti iz odgovora na pitanja saborskih zastupnika, kolega saborskih zastupnika, premijeru, gospodinu Andreju Plenkoviću, njegov odgovor je na sve Ukrajina i vi ste glasali na sramotan način. Nažalost, to mi govori, ali i cijeloj javnosti, samo jednu stvar. Premijer Andrej Plenković i njegova vlada nema namjeru uhvatiti se u koštac sa najvažnijim problemima građana Republike Hrvatske, nema ideju kako riješiti te probleme, nema viziju kamo nas vodi i koliko teže živimo u odnosu na samo period od prije nekoliko mjeseci ili godina. Jedino do čega mu je stalo jeste banalizirati svaku iole ozbiljnu temu životnog značenja i pozivati se na nekakve interese Ukrajine, interese Brisela, odnosno na svoj vlastiti imidž i brigu o svom odrazu u ogledalu i u javnosti. Mi smo ovih dana svjedočili nečem čemu nikad nismo u Republici Hrvatskoj. Rekordnoj inflaciji, ne znam je li Državni zavod za statistiku objavio danas podatke za prosinac, ali dakle u listopadu stopa inflacije od 13,2, rekordna stopa u povijesti Republike Hrvatske, u studenom od 13,5%, stopa na hranu i energente još puno viša, puno značajnija na razini 20%, rekordan dug Republike Hrvatske, dakle u 6 godina vlada Andreja Plenkovića nas je sve skupa zadužila za 64 dodatne milijarde kuna. Uvjeti za vraćanje tih kredita postaju sve gori i sve teže iz dana u dan. Međutim, oni problemi o kojima smo trebali razgovarati, problemi o kojima, koje nam je donijela vijest da je 400.000 građana ove države manje nego što je bilo prije 10 godina, te probleme nitko ne rješava. Još jednu situaciju smo imali sa, vezano za slučaj ministrice Tramišak, na što želim skrenuti pozornost, nikada se u povijesti nije dogodilo da ministar jedne vlade pomisli na traženje azila u Briselu. Do te razine korupcije i nefunkcionalnosti je Andrej Plenković doveo Hrvatsku državu. Što građani Hrvatske mogu očekivati od toga? Pa ono što i osjećaju i što izražavaju putem istraživanja javnog mijenja, da sa ovom vladom ne možemo očekivati rješavanje krucijalnih pitanja, da možemo nastaviti očekivati zatvaranje hrvatskih proizvodnih pogona, da možemo nastaviti očekivati povećan uvoz u odnosu na izvoz, da možemo nastaviti očekivati pojačano iseljavanje iz države i da možemo očekivati koruptivne aktivnosti koje dovode do ovakve katastrofalne slike. Zašto imamo premijera kojega više brine od ovih problema stanje u Ukrajini? Na to treba odgovoriti on sam, ali treba i odgovoriti hrvatski građani koji se moraju zapitati jesu li očekivali da će imati vladu i premijera koji će u turbulentnim vremenima voditi brigu o drugoj državi, a ne o vlastitoj državi i vlastitom narodu.